Clear the jeep. Priča se da ovdje u Županiji pijemo zagađenu vodu. Točno? Ja bih vas lijepo molila da mi date rezultate analize. Pokažite mi. Ma u stvari kopirajte vi meni ugovore o korištenju poslovnih prostora koji su u gradskom vlasništvu. A kada predsjednik i premijer smiju koristiti službeni avion? Kada? Građani, tijela javne vlasti dužna su vam u roku od 15 dana dati odgovor na upit, omogućiti uvid u tražene dokumente ili dostaviti njihove preslike. Informaciju možete tražiti usmeno, poštom, faksom, e-mailom ili urudžbiranjem zahtjeva kod tijela od kojeg tražite informaciju. Upoznajte se sa svojim pravom na pristup informacijama. Neka se glas građana čuje. Jesmo li sami u svemiru? Pa slušajte.